sve skupa pozdravljam. Naravno, drago mi je što upravo evo mi započinjemo i otvaramo ovaj tjedan Global Entrepreneurship. Sigurno je to pokretač i početak i kraj onoga svega što evo vi studenti učite i evo vi budući lideri, znači ste upravo oni koji će nastaviti ovo što smo mi do sad započeli i počeli raditi. Naime, samo da rečem nešto vezano od Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Split. Trenutno evo naša Županijska komora se nalazi tu na Mateušci i evo kratak nekakav presjek je. Dakle, već 214 godina se nalazimo ovdje i ona je upravo građena, ova zgrada, kao komorski dom kako bi unaprijedilo gospodarstvo u ovoj našoj sredini. Ja sam siguran da velika većina vaših studenata ili kolega nisu upoznati sa gospodarskom komorom i njegovim djelovanjem i što ono znači. Osnovna zadaća gospodarskih komora u cijelom svijetu, one postoje, je da zagovaraju, da potiču gospodarstvo, potiču umrežavanje, networking. Znači, to je mjesto gdje se susreću manje više svi gospodarstvenici ili poduzetnici kako bi olakšali svoje poslovanje, kako bi zajedničkim radom uspjeli pojedine probleme ili pojedine, kako sad popularno kažemo, izazove mogli proslijediti dalje i sami time se rješavati. Jer evo samo jedan zoran primjer može biti ako jedan poduzetnik ima određeni problem i kada on pokuca na vrata kroz na određeni lokalnu samoupravu, teško da će ga netko primiti i da će mu uspjeti riješiti njegov problem, jer u tom slučaju riječ je o problemu samo jednog pojedinca. Ali ako je udružena, ako su oni udruženi, ako iza njih stoji jaka institucija kao što je Hrvatska gospodarska komora, kroz svoja tijela, a kasnije ćemo malo reći o našim tijelima koja su i kakva, znači oni predstavljaju, Hrvatska gospodarska komora zajedno sa tim poduzetnikom predstavljaju jednu grupu poduzetnika koji imaju isti problem i to je ta snaga kad dođemo i onda će sva vrata biti otvorena, naravno ako imamo argumentirani prijedlog da bi se ono moglo rješavati. I tek onda se elaborira i predlažu rješenja i ukazuju na pojedine probleme. Naime, u proteklom razdoblju mi u našoj Županijskoj komori Split imali smo 33 strukovne grupacije, što hoće reći da smo pokrivali cjelokupno gospodarstvo u našoj županiji, ali obzirom da je došlo do promjene zakona o Hrvatskoj gospodarskoj komori, upravo sada 4. siječnja ove godine, u kojemu je došlo do jednog velikoga broja naših članica su oslobođeni plaćanje dobrovoljnog članstva Hrvatske gospodarskoj komori, mada su oni i dalje naše članice, tako da u našoj Splitsko-dalmatinskoj županiji trenutno imamo gotovo 16.000 tvrtki registrirani i one su sve naše članice. No naravno, mi smo ih podijelili u 3 kategorije, znači srednje, male i velike. Srednje i velike tvrtke i dalje imaju obavezu plaćanja članarine Hrvatske gospodarske komore i njih je nekakvih 380 u ovome trenutku, dok imamo i više od 120 ovih drugih tvrtki, dakle malih tvrtki koji dobrovoljno plaćaju članarinu Hrvatske gospodarske komore. Dakle, temeljem toga mi sada pravimo nove strukovne grupacije i u planu su nam ove godine napraviti 17 strukovnih grupacija, ove i sljedeće, naravno 23. godine, kako bi mogli pokriti cjelokupno naše gospodarstvo i samim time artikulirati određene probleme prema našim poduzetnicima. Tako da, ako govorimo o segmentu ili sektoru industrije održivog razvoja, tu ćemo svakako organizirati strukovnu grupaciju energetike i obnovljivih izvora energije, tako da smo već i prošli tjedan imali itekako jednu zanimljivu radionicu upravo ovdje u našoj komori, gdje smo govorili i o smart city-u i o pametnim gradovima u smislu održive energije, izvora energije.
Dakle, pored toga strukovnu grupaciju metaloprerađivačke industrije, ona nije zanemariva ovdje, god izgleda da smo mi turistički jaki, a jesmo, ali i dalje je to vrlo važna priča. Dakle, imamo strukovnu grupaciju male brodogradnje, svima nam je poznato da imamo Škver i veliku brodogradnju, ali pored toga se razvila jedna doista zanimljiva i intenzivna scena male brodogradnje, pogotovo u Kaštelanskom zaljevu, gdje se radi svjetska poznati mali brodovi, mali kruzerići, tako da je to itekako zanimljiva jedna strukovna grupacija. Evo, na kraju krajeva mogu reći i da ovogodišnji dobitnik naše zlatne kune u Splitsko-dalmatinskoj županiji je i bila tvrtka Rand Shipyard koja se bavi izgradnjom malih brodova. Evo, svima zanimljivo, strukovna grupacija za informacijske tehnologije, dakle IT. Tu smo itekako živa scena i naši poduzetnici već su niz godina dobivali određene nagrade od strane nas, a to se kasnije prepoznalo i na nacionalnom, a i na globalnoj nivou. Također i ono što je početak i kraj svega, to je zajednica zaštite okoliša u gospodarstvu. Znači, želim pokazati svima skupa kako upravo baštinimo jedan zeleni zeleni kraj, trebamo ga održati, a ono što nije u ovom trenutku zeleno, treba u svakom slučaju postati zeleno, tako da zaštita okoliša je itekako važna, a mi sada govorimo o zaštiti okoliša u gospodarstvu. I poslije toga dolazimo na jedan sektor vezano za sami turizam. Svi skupa smo svjedoci koliko je nama turizam itekako važna grana u našoj županiji, jer ako gledamo prema samome broju i vrijednosti fiskaliziranih računa u našoj županiji, onda se gotovo 85% toga odnosi na turizam i trgovinu. Trgovina je bitno broj jedan, ona je pokretač apsolutno svega, potom ide turizam koliko god on izgleda dominantan, ali on po svim pokazateljima definitivno nije dominantna grana. Dakle, strukovna grupacija nautičkog turizma sa podgrupacijom čarteraša. Važno je napomenuti kako je Hrvatska svjetski lider u čarterašima, a gotovo polovica tih čarteraša se nalazi u našoj županiji. Dakle, mi smo bitno ispred i Italije, i Grčke, i Turske, i Španjolske, i karipskih zemalja u smislu samog nautičkog turizma. To sigurno moramo zahvaliti našoj razvedenoj obali, ali i Grčka i Turska imaju itekako razvedenu obalu i veliki broj otoka, ali eto, nekako smo se nametnuli tako da su naši čarteraši top u svijetu, svjetska liga. Potom idemo u strukovnu grupaciju hotelijera. Svima meni je važno koliko moramo pričati o turizmu, hotelijerstvu i unapređivanju samoga hotelijerstva. Obzirom da ja dolazim iz hotelijerskog biznisa i također sam uključen u niz aktivnosti. Evo, mogu samo spomenuti EHMAT, to je udruženje European Hotel Management Association, koja okuplja gotovo 450 menadžera iz hotelijerstva. Dakle, to je jedna svjetska, evropska u stvari, evropsko udruženje hoteljerskih menadžera koji nastoje jedanput godišnje na zajedničkim mitinzima pričati o izazovima u samome turizmu, u hotelijerstvu. Evo, prošlogodišnji moto koji smo imali bio je It's all about the passion, a bez strasti, bez ljubavi prema ovome poslu definitivno je teško, tako da ja trenutno obnašam i dužnost potpredsjednika za centralnu Europu, a centralna Europa u ovom slučaju je Poljska, Češka, Slovačka, Austrija, Mađarska, Hrvatska i Slovenija. Potom strukovnu grupaciju putničkih agencija. Putničke agencije, ako samo spomenemo važnost putničkih agencija, dakle oni su generator ovoga turizma jer imamo veliki broj individualnih, ali putničke agencije su ti koji dovode veliki broj turista, organiziranih, pa i sami time ako ga
baziramo na kongresnom turizmu, na zimskom turizmu. Tu definitivno putničke agencije imaju što pokazati, ali te putničke agencije i pune i jednodnevne izlete i kruzere dalje šire na našu županiju, i tu ćemo organizirati jednu podgrupaciju pustolovnog turizma. Pustolovni turizam, znači outdoor turizam, je itekako važan segment i imamo zanimljive članice koje su u to uključene. Potom imamo strukovnu grupaciju ugostiteljskih djelatnosti. Evo, tu mogu napomenuti, evo samo baciti jedan kako je upravo zahvaljujući aktivnosti strukovne grupacije. Što znači strukovna grupacija? Znači, sada ide na vladu novi zakon, znači zahvaljujući njihove aktivnosti, što su oni poslali svoje prijedloge kako određeni problemi imaju, da je jedan restoran ili jedan kafić došao s tim problemom, nikoga ne bi doživljavao ozbiljno, ali ovako kao jedna grupacija, strukovna grupacija, ugostiteljski djelatnici, znači detektirali su problem popularno nazvane manča. Naime, kada se daje napojnica putem kartica, veliki dio toga što je ostavljeno konobaru ne ide konobaru, već se plaćaju određeni porezi, tako da konobar primi manje od polovicu iznosa koje mu je neko ostavio. Evo, dakle, ta inicijativa je urodila plodom i samim time će konobar, ako mu je ostavljena nekakva napojnica, on bi je trebao dobiti u cijelosti, naravno do vrijednosti 25.000 kuna na nivou godine. Isto tako je bio prijedlog prošle godine i o razvoju i samog student servisa do određenih do 15.000 kuna zarade i tako dalje. Znači, to su zanimljive stvari koje se događaju kad je jedna grupacija detektira određeni problem. Evo, samo hoću reći da shvatite što je to. Potom imamo strukovnu grupaciju zdravstvenog turizma. Zdravstveni turizam je itekako važan. Zašto? On je važan zato što on može raditi 365 i on veže puno različitih aktera. U ovom slučaju govorimo i o hotelijerima, i ugostiteljima, i u trgovcima, i naravno ono što je početak, znači naše zdravstveni djelatnici, privatne poliklinike, državne i tako dalje, imaju što odraditi. Evo, potom dolazimo na graditeljstvo, i također iznimno važna jedan segment. Tu radimo strukovnu grupaciju graditeljstva, grupaciju investiranja i poslovanja nekretninama i grupaciju industrije, nemetalja i građevinskog materijala. Potom promet, strukovnu grupaciju cestovnog prometa, trgovinu, strukovna grupacija trgovine. Strukovna grupacija trgovine je iznimno aktivna i oni su nama najvažnija grana gospodarstva ovdje, mada bi mi to htjeli da se više razvijaju drugi sektori, ako govorimo i o industriji i graditeljstvu, prometu, ali evo, trgovina za sad je prednjači. I tu se također nalazi strukovna grupacija poslovanja nekretninama. Dakle, poslovanje nekretnina oni su se upravo izrasli i narasli zahvaljujući Hrvatskoj gospodarskoj komori. Dakle, njihovim godišnjim i mjesečnim sastancima se bitno promijenili uzance i doveli do toga da netko ako želi prodavati ili se baviti prodajom nekretnina mora završiti tečaj i on je obavezan tečaj koji se isključivo može dobiti putem Hrvatske gospodarske komore. I naravno imamo i 17. to je strukovna grupacija prehrambeno-prerađivačke industrije. To nam je svima itekako važno, obzirom da evo, naša županija ima i otoke, i Zarode, i Zagoru, tako da vjerujemo da poticanjem, ako govorimo prehrambeno-prerađivačke industrije u tim dijelovima, a imamo primjera, gdje to je izvrsni primjer od pivca pa do sardine, dakle to hoću reći od Zagore pa dole do otoka, znači to su primjeri koje trebamo često isticati, jer samo tako možemo ići naprijed. Evo, to je bio mali pregled samo ovih 17 strukovnih grupacija koje mi imamo ovdje i kako smo kroz to sve uspjeli i uspijevamo cijelo gospodarstvo objediniti. I ono što je zanimljivo, dakle, ove strukovna tijela
se međusobno također i isprepleću. Tako da nastojimo raditi networking između njih kako bi jedna strukovna grupacija i oni koji se nalaze u strukovnoj grupaciji mogli surađivati sa drugima. Tako ću samo navesti 2 primjera. Imali smo prije nekoliko dana, neposredno prije početka turističke sezone, upravo u prostorijama Stele Croatike gore na Klisu, smo pozvali hotelijere i ugostitelje zajedno sa proizvođačima hrane i pića, dakle vina, poljoprivrednih proizvoda i tako dalje, kako bi se hotelijeri mogli direktno na jednom mjestu dogovoriti i ugovoriti svoja poslovanja za dalje, za narednu sezonu. Također i netom prije toga smo imali sastanak zajedno sa vlasnicima restorana koje nose Michelin zvjezdice ili Michelin preporuku zajedno sa proizvođačima hrane kako bi upravo oni mogli pridonijeti razvoju gospodarstva i pokazati upravo ono što se nalazi u našem okruženju, da se to može primijeniti upravo u visokoj gastronomiji i moram priznati da je polučilo veliki uspjeh, tako da smo zadovoljni sa ta nekakva 2 mala primjera, a ima ih i dosta više. Naravno, to nastojimo poticati dalje. Također, kroz rad strukovnih grupacija organiziramo sada upravo 25.11. u trgovačkom centru Joker akciju Darujmo Hrvatsku. Zašto 25.11.? Dakle, 25.11. je točno mjesec dana prije Božića, u kojima želimo senzibilizirati i osvijestiti i nas same, i poduzetnike, i građane, i tako dalje, kako se u božićnoj košarici ili božićnom poklonu treba naći hrvatski proizvod, a posebice onaj proizvod koji nosi znakove kvalitete Hrvatske gospodarske komore, koji je itekako prepoznat u našim građanima. Tako je, evo, pozivam vas sve skupa da dođete 25.11. cijeli dan na prezentaciju akcije Darujmo Hrvatsku. Tako ima niz tih situacija koje radimo, odrađujemo, koje su zajednički itekako važne. Ja spomenut ću također, kad govorimo o pučke agencije i hotelijere, dakle, onu godinu prije same pandemije, vodili smo naše pučke agencije i hotelijere u Amsterdam i Pariz, gdje su imali jedinstvenu priliku, kad smo bili u Amsterdamu, doći u headquartersbooking.com, a svima, vjerujem, koji se bave turizmom, znaju što znači jedan globalni booking.com i doći na takvo jedno mjesto sa njihovim i popričati sa njihovim direktorima i pokazati koliko je upravo važno ovo naše tržište i umreživanje. Evo, to su nekakve mala događanja koja nam se događaju. Također u našoj komori ponosni smo što već gotovo 15 godina imamo inkubator za žene poduzetnice u kojemu upravo stimuliramo žene koje su početnice u poduzetništvu, te im sa prve godine dajemo besplatno prostor kako bi mogli razvijati svoj biznis. Druge godine im dajemo uz minimalnu naknadu i treću uz malo veću, ali uglavnom to je potpora kako ih pripremamo za tržište rada, naravno uz određeno naše mentorstvo. Također sa sveučilišnim studijem u Kopilici odrađujemo stručnim studijom u Kopilici, odrađujemo jedan projekt gdje studenti upravo sa poduzetnicima rade na izradi poslovnog plana i web starta, tako da to je win-win situacija i za poduzetnike i studente, jer studenti imaju direktno primjer sa poduzetnicima komunicirati i pričati, a dok poduzetnici između studenata sigurno mogu naći svoje buduće kolege za zapošljavanje. Šta još napomenuti?
evo, znači od silnih aktivnosti koje radimo, jedna od aktivnosti je također i radna snaga. Dakle, već nekoliko godina organiziramo sajam poslova koji se odvija na sveučilištu u Mostaru. Zašto u Mostaru? Zato što je Mostar sveučilište sa preko 10.000 studenata i gdje naši hotelijeri, mahom hotelijeri i trgovci, prezentiraju svoje programe za zapošljavanje, a na tim fakultetima, znači to je vrlo blizu je nama i lako je dostupno studentima za zapošljavanje, tako da mogu doći gore i na licu mjesta dogovoriti posao za ljetnu sezonu i rad ako govorimo o Dalmaciji, ali ovo je u cijeloj Dalmaciji, od Dubrovnika do Zadra, tako da je uključeno. Evo, to su neke od zanimljivih aktivnosti koje odrađujemo u Gospodarskoj komori. Naravno, da bi mogli koristiti sve alate Gospodarske komore, one se ne mogu koristiti ako sami poduzetnik nije aktivan i ne želi sudjelovati i ne traži. Jer mi stojimo tu na raspolaganju i mi odgovaramo na pitanja, sugeriramo i usmjeravamo. Ali ne možemo usmjeravati nikoga ako neko ne zatraži određeno pitanje. Znači, mi stvaramo jedan okvir zajedničkim radom i zajedničkim usmjeravanjem. Tako da, evo, znači, to mora biti obostrani interes i od stranih poduzetnika da zatraži određena pitanja ili probleme koje ih ima, artikuliraju na takav način i onda idemo dalje i rješavamo te probleme. Također smo aktivni i kroz veliki broj EU fondova. Spomenut ću jedan sa Građevinskim arhitektonskim fakultetom u Splitu, gdje također pripremamo to je projekt Prag, kojim pripremamo studente da budu manje više spremni za tržište rada, pa potom projekt ETGG, to je European Tourism Going Green 2030, u kojemu nego smo 11 tvrtke iz naše županije certificirali da rade o principima održivog turizma i sami time dobije certifikat, a taj certifikat će im itekako dobro značiti jer će se istaknuti na vrlo zahtjevnom tržištu turizma, a ono što je u Europi i u cijelom svijetu to je apsolutno održivo. Iako vi imate taj certifikat da vi radite svoje poslovanje po održivim principima, vi ste sigurno ispred toga. Naravno, moram spomenuti i projekt RCK, to je projekt regionalnog centra kompetentnosti vezano za pripremu budućih učenika u zanimanja turističko-ugostiteljske škole. To je vrlo jedan zahtjevan projekt, ogroman projekt i to su neka od naših malih projekata. Evo i sad samo obzirom da ste spomenuli da trenutno mi predsjedavamo Jadransko-jonskim forumom gospodarskih komora, dakle to je već prije 21 godinu pokrenuta je jedna inicijativa povezivanja između Splita i Ancone upravo u smjeru poboljšanja prometa. Tada mi nismo bili dio Europske unije, Italija je dakle bila, i onda smo tražili načina kako se to može poboljšati poslovanje i iz te male inicijative narasla je sada Forum Jadransko-jonskih gospodarskih komora koja se nalazi u 8 zemalja, Italija, Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Makedonija, Srbija, Crna Gora, Grčka, Albanija. Dakle, na kvartalnim sastancima se vrlo zanimljivih stvari događa i rješava. Evo, tu mogu samo spomenuti i za vas studente. Evo, prije 2 godine smo imali Adriatic Startup školu. To je jedna škola koja se odvijala u Anconi i u kojemu je studentima bilo 40 dana i je bilo besplatan i smještaj i hrana u Anconi, upravo kako bi razvijali nove startupove, nove ideje, kako bi se mogli pripremiti za tržište rada. I ono što je bilo zanimljivo, na jednom od tih motivacijskih govora kojeg smo održali u Anconu, nam je držao i slavni Andrea Bocelli. Evo, to hoću reći koliko je to zanimljivo i značajna
jedna stvar koja se događa. Evo, obzirom da sam ja pripremio tih 25 minuta mojega monologa, ja sad stojim na raspolaganju za vaša pitanja, kako vam možemo pomoći, gdje vam možemo pomoći i kako vas usmjeriti u gospodarstvo. I ono što želim i što uporno kažem, da ovaj turizam kojega mi sada radimo upravo ovdje u Splitu i generalno ima jednu lošu komponentu, a ta loša komponenta je u svakom slučaju ta što velikom broju mladih gasi želju za nekim novim vještinama, znanjima i kompetencijama, jer relativno, naravno da nijedan posao nije lagan, ali relativno lakše će doći do nekih sredstava putem iznajmljivanja apartmana i tako dalje, nego da se uhvate, zagriju knjigu i da razvijaju nekakve svoje kompetencije. Tako da ja uvijek napominjem da je to loše što je nama turizam donio, upravo vama studentima, vama ne, obzirom da ste se vi već pokrenuli u taj, ali onaj dobar dio onih koji ne žele se razvijati i koji su ostali kući, evo to je za njih je jedna loša priča. Evo, stojim na